A gdje je osnovni problem, da budem vrlo otvoren gledajući sada, čvrste pozicije sa kojima se ušlo u Dayton, iz kojih se izišlo iz Daytona, da je Bosna i Hercegovina jedinstvena država, znači da nema promjene granica i da se ona sastoji od 3 konstitutivna, odnosno jednakopravna naroda. To je baza pregovora. Svi pregovori su vođeni na temelju te dvije, rekao bih, paradigme. Sad, da li se moglo naći bolje rješenje? Ja sam prilično sada uvjeren da je moglo se naći bolje rješenje nego ovo koje je zapravo jedan povijesni iskorak. Nikada do sada u povijesti država nije formirana ono što možemo nazvati asimetrična struktura. Znači Bosna i Hercegovina kao država, ona je određeni povijesni eksperiment, teoretski govoreći, ali praktički se to vidi. Jer se sastoji od 2 dijela. Jedan dio je unitarni, drugi dio je federalni. Tako nešto nikad nije bilo i pitanje je da li bi funkcioniralo i u puno uređenijim situacijama nego što je u Bosni i Hercegovini.